Bok, ja sam Nicole, dobrodošli na Nicole Fragrance Instagram. Ovdje ćete moći naći recenzije ženskih i muških parfema, dizajnerskih i trudit ću se da s vremenom dođemo do niš kategorije. Također htjela bih vam približiti svijet parfumerije i parfemskih nota kako biste znali odrediti koje vam više odgovaraju, koje manje, da bi vam odlazak u parfumeriju bio lakši i odabir parfema možda čak i vašeg signature parfema. A kad smo kod signature parfema, upravo jedan takav danas jedan za recenziju i kad vam spomenem u kojem se parfemu radi, svi ćete znati, svi znate za taj parfem, ali mogu reći da ipak ljudi danas ne pričaju puno o tom parfemu, ne čujem često za taj parfem uh, i ne mogu reći da sam ga puno puta osjetila na, na nekome. Ono što ja tražim, na primjer, od signature senta ili općenito od mirisa je da ga ipak ne nosi previše ljudi. Znači ne volim one parfeme koji kad izađu da ih svi nose, ja ih neću nositi barem u tom periodu kad ih svi nose jer nekako su mi dosadni, vrlo vjerojatno zato što su stalno prisutni pa mi pa mi postanu naporni uh, nosu. Tako da ovo je jedan od parfema koji nije takav i radi se o Elisab Le Parfum. Ovo je parfem koji je nastao iz 279. probnog pokušaja da bi dobili upravo ovo. A šta su dobili? Dobili su, znači, elegantan, ženstveni i živahan miris. Mislim da su htjeli dobiti jedan klasik i mislim da su to upravo i postigli. Upravo zato je to parfem koji mi je predložila za tako nekakav parfem koji može biti ono, ovo sam ja parfem. Uh, nekakav vaš parfem za svaki dan po čem vas se uh, prepoznaje. Jer uh, je onako, odgovarat će svima, ajmo reći, dobit ćete puno komplimenata za taj parfem, pogotovo od muške populacije. Svima će se sviđat, a nije uh, dosadan i dalje je uh, originalan i nećete ga osjetiti eto tako na, na, na puno ljudi. Također, ono što bih htjela uh, spomenuti, vjerojatno ste čuli za Francis Kurđana i za Bakarat Rouge. Uh, ne kažem da ovaj parfem liči na Baccarat Rouge, ali možda ste htjeli isprobati onda nešto od Kurđana, niste bili u prilici. Ako biste htjeli nositi nešto od Kurđana i isprobati, predlažem sab budući da je parfumer uh, iza ovog parfema uh, Francis Kurđan. Ovo nije toliko kompleksan parfem i kad pričamo o kompleksnosti parfema, znači to znači koliko ima nota, nota u njemu. Ovo je parfem koji nema puno nota u sebi, ali uh, ako parfem ima puno nota u sebi, uh, može biti dobar. Ako ima malo nota u sebi, isto tako može biti dobar. Znači, to ne ovisi sama kvaliteta parfema, o tome koliko je, koliko je tu nota iskorišteno ili nije. Kakva je točno žena koja nosi Le Parfum Elisab? Elisab žena je elegantna, ženstvena, vedrog duha i mladenačkog duha i romantična je. Da. Ovo je onako, znači, ovaj parfem vidim da u svim prigodama opisala bi ga kao jako skup. Skup je, da. Nekako jako je lijepo blendan. Tako da vi jednostavno kad ga mirišite ne mogu reći da osjetim samo jednu notu. Osjetim ih sve odjednom, ali ni jedna ne odskače previše. Evo, miriši jako skupo, jako elegantno, jako ženstveno i jako zavoljivo. Doslovno je kad ga pomirišite, malo je onako... Ne mogu prestat. <laughs> znači, eto, miriše mi na nekakav skupi nakit i mislim da ga bočica dobro opisuje. Znači, točno kakva je bočica, točno tako nekako i miriš. Prozračno, stakleno, skupo, luksuzno. Evo, takav je miris parfema. I mogu reći da kad ga mirišim, da mi je baš onak parfem koji vidim i uz vjenčanicu. Znači, vidim ga i na poslu, u nekakvim poslovnim kombinacijama, ali mogu ga, zamišljam ga i uz vjenčanicu, znači na, na, na svadbi. Tako mi nekako to... Uh, tako bi opisala i to, uh, taj parfem. Dodala bi još, znači, i moja mama ima ovaj parfem, i ja, i na meni, i na njoj jednako dobro miriši. Znači, ima onih parfema koji imaju neke note koje su više mladenačke, ima onih mirisa koji daju malo nekakav uh, ili old school štih koji je možda malo ipak za, uh, za zreliju dob. ovaj je parfem koji stvarno možete nositi uh, uvijek, i pogotovo to ako ste onako uvijek vedre i spremni za, uh, za onako u pokretu, dinamični, znači to je, ipak ono, ono to je žena koja uživa u životu i koja voli život. Eto, to je Elisabeth parfum i stvarno bi ga evo, predložila svakom, pogotovo ako želite dobivati puno komplimenta. Uh, neki mi kažu da i je znači, možda malo jasmin na prvu bio prejak. I sjećam se da sam ga ja prije, tad kad je možda izašao, znala pomirisati tu u parfumeriji i da mi je bio onak malo, šta ja znam, nije mi toliko zapeo za, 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 nos. A onda ga je mama kupila, ja sam je predložila da ga kupi. Jer sam čitala i ja rekao, pa ne znam, ovo je tu sve što tebi odgovara od nota. Um, mislim da će tebi biti dobar i ja znam da je meni bio ok, ali ne znam nije mi sad nešto pretjerano bio zapeo kad ga je ona isprobala i kad to malo odstoji. Znači, mm, jednostavno prekrasan je. Ovako kad ga mirišim možda se malo previše osjeti jasmin i to vas može znači u prv, na, prvu, na prvi njuh odbiti. Uh, I kad čitam neke recenzije, uh, to se ljudima uglavnom i događa. Znači, probaju ga jednom i onda ga ostave i onda kad se vrate drugi put kao gledaju što se dogodilo ovo je predivan parfem. Tako da vam, ako ćete ga ići sad isprobavati, a uh, ja bih vam predložila da odmah potrčite u parfumeriji izprovad ga, jer se stvarno isplati, uh, ostavite ga. 10-15 minuta da on malo ipak uh, otpusti i dobit će te stvarno jedno, jedan predivan miris. Uh, I svi kažu da jako dugo traje. Uh, ali tu se evo ne bi toliko složila. Meni traje na meni jedno 3-4 sata i imam osjećaj da ga onda moram uh, ponovo stavljati. I uh, nekako ako bi odstajao 4 sata kad bi pitala nekog jel mi se osjeti parfem, ne bi mi baš rekla da se osjeti. A, tako da, eto, na meni, ali na meni dosta parfema jako brzo ishlapi, tako da onda se trudim stavljati ga na, na odjeću, malo na kosu i na te bitne točke, ali ajmo reći na odjeći se znači dugo zadržava, na mojoj koži, moja koža je takva, ne znam evo šta da vam kažem. Uglavnom svi ostali govore da ima jako dugotrajnost. Ako ćemo ocjenjivati od 1 do 5. Pa dala bi mu peticu. Dala bi mu peticu. Ne nosim ga svaki dan. Ne bi ga nosila svaki dan. Ne, ne znam zašto, ali je zaslužio. Zaslužio je da ga se nosi svaki dan. Eto. E, pogotovo ako ste žena kojoj nije bitno da ima puno parfema i volite onako imati jedan ili dva, onda je stvarno ovo jako dobar parfem za vas. Evo mislim da sam rekla sve što je bilo bitno o tom parfemu. Voljela bih čut što vi mislite o ovom parfemu, kakva su vaša iskustva, koje dugotrajnost ovog parfema na, uh, na vama. Uh, što mislite općenito li sa parfemima, ali to pogotovo o ovom, jako me zanima kakav vam je uh, ovaj, ali zanima me i za sve ostale parfeme kakvi su vam, tako da slobodno pišite u komentarima, pišite ako vas još nešto zanima, ako sam nešto izostavila vezano za ovaj parfem i uh, bilo šta što još želite čuti o ovom parfemu, uh, podijelit ću dodatno u storijima ako vam treba još neke informacije. Hvala puno posebok.